Zašto je tome tako? Zašto moramo šutiti o zlu? Zato jer je možda toliko moćno. Zato što je toliko moćno da može u svakom trenutku ugroziti ne samo našu crkvu fizički, nego nas same, prije svega fizički, a onda naravno i duševno. Stoga je Mladen Lekić napisao biografije 66. Tako je tu ispalo. Moglo ih je biti više, moglo je biti manje, ali 66 istaknutih protivnika čovječanstva, istaknutih protivnika katoličke crkve. Dalje, ne samo katoličke crkve, nego istaknutih protivnika svih abrahamskih religija, to će reći iskrenog i pravog judaizma, odnosno židovstva, kako postoji. Postoji naime i lažno židovstvo, ali to nije tema danas. I naravno islama, ukoliko poštuje ona načela za koja se zalaže prve 33 sure Kurana. Dakle, za abrahamsko nasljeđe. Tko je najveći protivnik abrahamskog nasljeđa? Sigurno je da su to ljudi koji su shvatili da zlo postoji kao konkretna činjenica. O tome će danas gospoda još govoriti kao i ja, temeljem ove knjige. I ova knjiga to zastupa. Zlo postoji kao konkretna činjenica. Zlo nije apstraktno. Zlo nije neka apstraktna ideja. Zlo je vrlo konkretno, učinkovito. Zato toliko trpimo od njega, jer u ovom svijetu koji je grešan, moramo podnositi, jer smo i sami grešni, moć zla. Crkva je to uvijek zvala od prvoga dana. Mysterium iniquitatis. Misterij zla. Tajna zla. A u čemu je tajna zla? Tajna zla je u tome da Bog ima protivnike, odnosno Bog ima protivnika i Isus Krist, presveto trojstvo, Bogorodica, imaju protivnike. Ti protivnici nisu nimalo nemoćni. Ti protivnici su duhovni. Radi se o Sotoni i njegovim anđelima. To su duhovna bića. Duhovna bića koja, zahvaljujući tome što nemaju tijela, imaju strahovitu moć. To je jedno. Drugo, ovaj svijet je grešan zato što je čovjek pao, jer je to svemirska drama u kojoj sudjeluje Bog, čovjek i njegov protivnik. I u toj drami čovjek mora na kraju učiniti ono što Sotona ne može. A moć čovjeka je u tome da pristane dušom i tijelom, dakle fizički i nefizički, materijalno i nematerijalno uz Božju stranu. Ali slobodnom voljom. Međutim, da bi se to dogodilo, valja trpiti. Stoga je cijela Hrvatska, vratimo se na početak ovog mog izlaganja, pribijena na križ, zato što protivnik zna da Hrvatska pruža otpor. I Hrvatska pruža taj otpor instinktivno. Taj otpor je u vama. Taj otpor je u vama kada kažete ne, neću pristati na ono što mi se nudi. Bilo u politici, bilo u znanosti, bilo u tisku. Kada kažete ne, neću ići na ovu internetsku stranicu jer ona je zlo i širi zlo. Kada dakle u sebi kažete, a prvo morate to učiniti u sebi, kada kažete sada ću moliti kontra ovoga, ne za, nego kontra ovoga, tada postajete djeca Božja, tada vam niko ništa ne može. Niti sotonske sile vam ništa ne mogu. Međutim, sotonske sile su odlično organizirane. Organizirane su preko ljudi, u parlamentima, u vojskama. Sada ću vam kazati, 2007. godine bio sam gost Irskog parlamenta kao bivši parlamentarac. Irska je, kao što znate, jedna predivna zemlja, katolička zemlja, koja je također puno pretrpila i trpi za katoličku stvar. I očekivao sam da će situacija u Irskoj biti slična kao u Hrvatskoj. Nažalost, nije. Crkve su, gospođe i gospodo, dragi moji hrvatski katolici u Irskoj, uglavnom prazne. To je jedna stvar. Druga, parlament, zastupnici, nose, posebno predsjednik parlamenta, nose na sebi izrazito masonske oznake. Oni su
odriču masonskih velikih svećenika. To je drugo. Treće, Irska je potpuno poslušna, na koljenima, više nego Hrvatska, na koljenima pred Europskom unijom. Irska ne može ni jedan dan preživjeti bez onih vladara Europske unije i bez njihovog novca, koji je otet irskim poreznim obveznicima. Bilo da je otet u Americi, jer iz Amerike dolazi velika pomoć Irskoj, ona ne bi preživjela bez 18 milijuna Iraca koji žive u Americi. Unatoč svemu tome, dakle, unatoč tome što je narod očajan tamo, vladari Irske su ljudi koji su potpuni poslušnici. Zastupnička plaća u Europskom parlamentu irskog zastupnika je 100.000 eura. Radio on bilo ili nešto ili ne radio ništa. A ne donosi nikakve odluke. Sve odluke se donose u Briselu. Za svaku stvar, uvoz, izvoz, valuta, vrijednost valute, iznos kredita, sve se pita Brisel i tajanstvene mage koji tamo raspodjeljuju novac. Svjesni su toga irski vlastodržci. Neki među njima su cinični. Pa kažu, što me briga? Ja mogu tako živjeti. Što me briga za moj narod? A neki su duboko svjesni svega što se zbiva i na pragu su pobune. I ta pobuna možda u skorijoj budućnosti će obuhvatiti sve europske narode. Masoni i okultisti, o kojima piše Mladen Lojtić, koji su pokušali uništiti Hrvatsku državu 90. godina u ratu, sada imaju drugu strategiju. Imaju strategiju zavadi Hrvate. Zavadi pa vladaj. Jedne protiv drugih. Osnovi 300 stranaka. Osnovi 300 udruga braniteljskih. Okreni jedne protiv drugih. Okreni seljake protiv građana. Građane protiv seljaka. Okreni djecu protiv roditelja i roditelji protiv djece. Pa hoćemo li mi to dopustiti? Nismo to dopustili 90. godine. Zašto to dopuštamo sad? Zašto nemamo katoličke hrabrosti u sebi? Snage koje nam daje ovaj križ iza. Mi se moramo podhitno organizirati, inače ćemo na prostoru koji je Isus predvidio za svoju državu nestati. Sada ću vam kazati, prije 1300 godina Konstantin Porfirogen, car Bizantski, piše način na koji su Hrvati prisegnuli Petrovoj stolici. Pa kaže ovako, da su Hrvati obećali Petrovoj stolici i osobno apostolu Petru da će braniti ovaj prostor Svetog Ilirika. A znate zašto je taj Ilirik nekadašnja rimska provincija Sveta? Jer je ovdje 500 godina prije nego što smo došli ovdje mi Hrvati bilo kršćanstvo u takvom procvatu da je to bilo neviđeno. Sveti biskupi iz Ilirika su prvi mučenici crkve. Mi smo došli na sveto tlo, ne slučajno, mi smo bili pozvani da budemo tu. Suglasili su se Bizantski car i papa da Hrvati dođu na ovaj prostor i brane prostor Svetog Ilirika jednom i zauvijek. Da se na ovaj prostoru stvori u sredini Europe kršćanska civilizacija. Pa hoćemo li mi dopustiti da sotone u ljudskom liku koji nas okružuju od Sabora nadalje, da oni zgaze našu 1300 godišnju povijest svetosti? Ja mislim da neće. Ni mi, ni naša djeca, ni potomci. Pa koliko koštalo? Zato vas pozivam da pročitate ovu knjigu, da budete inspirirani. Ne inspirirani zlom, nego da to čitate kao ratnički priručnik. Aha, pogledaj, ovo je još jedna kriva ideja. Moram se toga čuvati. Moram se protiv toga moliti. I moram se protiv toga ujediniti sa drugima koji tako misle. Hvala vam.